Stanje na području općine Banovići se stabilizuje, međutim brojne porodice još uvijek su odsječene od puta. Najteže stanje u selu Smajlovići Hidajetu Smajloviću, prilaz kući je onemogućen. Hidajet se trenutno nalazi sa mnom u društvu. Evo, poplava uništila mnogo toga, pa i most koji povezuje vaš dom sa cestom. Pa jest, uništila je sve što se je moglo uništiti. Nemamo prilaza, nemamo ništa. Ovo se nije desilo, meni je 51. godina, ovo nisam zapamtio. Majku imam 70 godina i ona ovo nije zapamtila. Bilo je 14, ali ni približno nije bilo ovako. To se desilo u ponedjeljak. Jeste li bili u kući? Jesam, bio sam, radim inače u rudniku, po smjenama. Eto, zadesilo me da sam bio na Planskom. Uspio sam auto i traktor istjerat iz pomoćnog objekta, ostalo je sve uništilo za neki možda pola sata. Mi trenutno možemo vidjeti, radite na raščišćavanju, ali čini mi se da vam je i kuća poplavljena. Pa jeste, u prvi sprat je dole voda ušla, 1,20 m je bilo, sve što je bilo u donjem spratu uništeno, sve. I kako će djeca sada u školu? Vi nemate prilaz ceste? Nemamo. Evo, sami vidite kakav je prilaz. Prilaza nemamo. Djeca, ne znam šta ćemo. Kontaktirali smo jučer i učiteljica ovdje bila, dolazila, obišla učenike i rekli smo kako je stanje, pa valjda će i razumjeti. Koliko članova porodice ima? Imamo 4 člana porodice. Ja, majka, supruga i unuk. I što se tiče, i ne daj Bože u slučaju i bolnice i bilo čega, vi ne možete lako doći do pomoći? Ništa, evo, vidite sami, ne možemo doći. Nekako se prevedemo preko ovog mosta, ali teško. Jesu li bili iz općine, jesu li kazali šta hoće li rješavati ovo ubrzo? Pa dolazili su jučer, razno razne komisije su dolazili. Kažu da će, eto, bili su danas obećali neke mašine, još ništa ne imamo. Išao sam dolu u opštinu jutros, podnio sam zahtjev, pa vidjet ćemo šta će biti dalje. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vam. A i mnoge druge porodice ostale su odsječene od puta. Iz civilne zaštite općine Banovići su nam potvrdili da su ekipe na terenu i da će u narednim danima užurbano raditi na uspostavljanju putne komunikacije. Nadamo se da će tako i biti.